20 boračnih miliona, pojedinačnih stavara koji su tamo poslali, ali tamo si je menjače crnije. To sve može biti manje stvara. Samo što smo mi svi želimo nešto žurno vidjeti, brzo nešto vidjeti, to se ne može vidjeti u šumu. Šumu ne možete na brzinu od nje stvoriti ništa. To je proces. Lijepo je što je kroz nekoliko slajdova rekao, pokazivao izvješće iz našeg udžbenika šuma svita, gdje se Jer to si to prikazano, ali da bi to jedan ljudski vijek doživio, ipak treba to pratiti, znati od mladosti do starosti, da bi nešto vidjeli, prepoznali, promjene primijenili, a da vam među vremenu ne bude ljudskih štetnika, majskih štetnika, požara, štet bolesti i svih ostalih nepogoda po kojima je Hrvoje pričao. Samo da ja još jednu rečenicu vezan za misli učanice. I zato ja smatram da ovo je ekonomično što se desilo sa tom crnizmom šumom. Znači, to je proces koji je dugo, dugo trajao i oni su ga uništili preko noći. Učenje tih kroz. Odavno su Vi ste nešto htjeli reći. Mogu pitati vas, pošto vidim da baratate podacima, ako vam je slučajno poznato, kolika je veličina ove šume na Rabu i koliko je ljudi izvan onih nekih službi vanjskih koje su tu aktivno, kontinuirano, trajno na plaći zaposleno državno takvog sustava. A po slučajno znači. Rekao sam ja, 105 hektara je strogo zaštićena rezerva, 1400 hektara je cijeli... Dobro, vi 105 ili znako koliko je ljudi... Pa ste, to je polo otoka, ali prvo znači jedna mala, evo, 100 hektara je zaštićeni objekat Šumarskog fakulteta, vidjeli ste i kao u Šumarskog fakulteta. Unutra je naš objekat gdje smo mi kada vodi studente. Mislim, sad pričat koliko je tu zaposlenih ljudi. Ona šira slika, to su privatne šume koje su vjerojatno uključene u neki projekat sa fakultetom. Kao što i na Marijanu imate i privatne i državne vlasnike. Znači, teško vam je uopće naći neki lokalitet koji je jedan vlasnik, jedan gospodar, jedan... Razumijete, to su oaze. Mi, ja znam da bi vi sad željeli da da taj kalitron bude preslikan na Marijana, je to polu otok koji je da, da bi to bilo to, možda, ne, pa možda da je Šumarskom fakultetu prepustit, pa da on... Evo, gospodin Marijan, kada što želi uveći svi reći? Upravo, neke se Hrvatske šumarske prvi program gospodarenja u Jugoslaviji za šume na Kršove, koliko ja sam napravljen za ta šuma Marija, Hrvatski šumarski fakultet, 1970. Pa je onda 90. A onda treći 2008. Hrvatski šumarski fakultet. I radio programe gospodarenja. Splitske Hrvatske šume, znači firma Hrvatske šume, ima šumarija Split je podružnica u Zvonimirovoj ulici. Meni nije objašnjuju da toliko koliko vas radi ovdje u Zvonim Revolucijom Hrvatskim šumom. Jel imate taj podatak? Dakle, rekli ste podatak. Hrvatske šume su organizirane tako da na nivou Hrvatske imaju 16 uprava. 16 uprava podružnica, jedna od uprava podružnica je uprava šuma podružnica Split, koja gospodari sa cijelom Dalmacijom, sve četiri županije, naše središte je dakle u Splitu, imamo čast. A ta uprava šuma Split ispod sebe ima u organizaciji 17 šumarija. Jedna od šumarija je šumarija Split. Dakle, to su organizacijski šema Hrvatskih šuma koju vi ne znate, ali mi to radimo. Moje pitanje, kako možete cijela ta šumarija Split, gleda šta se događa s Marijanom. Znači, prvi program je od 70. godine, znači prije koliko, 40 i nešto godine. I svi vi to promatrate, šta se događa sa Marijanom i niko ne reagira. Zašto? Zašto? Ne događa se ovo što se, evo što se događa u Biogradu. Morate shvatiti upravljanje i gospodarenje prostorom. To morate razumijeti, kao što ne možete utjecati na
darina treba provoditi. Lijepo je napisati program gospodarenja, to ništa nije sporno. Program gospodarenja je za inženjere šumarstva Biblija. Čitaš u nju i provodiš. Dana u dan svakom... I tko nije provodio? Pa ne Hrvatske šume, Hrvatske šume ne gospodare, Marijano. To je zašto? Nemojte po meni gospodariti. Jesu Hrvatske šume zadužene za gospodarenje? Da, je li šuma? Je li da? Da. Marijana Šuma. Čije je Marijana Šuma? Čija? Evo, to je prvo i osnovno pitanje svih pitanja. To je miješano vlasništvo, to ja želim dobro vi znate. Da je to miješano vlasništvo dvorna kojina u dvore. Ono gdje je šuma, to je 180 hektara. A nemojte to meni pitanje, jesi to gledamo. Ali gledamo. Pitam vas, zato je svi sve. Ne znam da mi možete odgovoriti, ali tu imamo ljude koje... Postavlja se pitanje, jer samo da kažem. Znači, postavlja se sve pitanje. Mislim, zakazano je sve u ovoj državi. Tako je. Mislim, i sada se postavlja, ne možete se tako jednostavno izvlačiti. Znači, šuma jednako je, vi kažete Dudova šuma, ja znam, Dudova šuma je postavljena, je počela se primiti o njoj i prije šumarskog fakulteta, da vrima u Stavugarski, znam ko je bio tamo šumar i tako dalje, još krajem 19. stoljeća. Ali zašto to ne može biti na Marijanu, kad je Marijan dovedena iz zemlja, sađeno i tako dalje, i sad mi gledamo tu pred našim očima, da se to upropaštava, a vi koji ste iz šumarske struke, kažete, pa to nije, mislim, naše. To nije vaš problem. Pa neće i problem nije. Ako mi očite... Ja nijednom, nemojte mi sad rečenica odnosa, ja nijednom rečenicom nisam rekao da to nije naš problem. Hrvatske šume su u skladu sa svojim ovlastima i po zahtjevu javne ustanove koja je gospodari u prostorom radile... Evo, tu je javna ustanova, sad ću uzeti riječ. Ne, ja ne mogu projektima koji se, mi je tim se obrata.
što gospodarstvenici uplaćuju i od jednog dijela iz ovih gospodarskih šuma koje vi eksploatirate šumu, jel tako? Od toga se Hrvatske šume financiraju. I uplaćuju državni proračun dio prihoda. Ok, točno. Šume na